Pa evo, znaš šta, Rasadnik ti je naš, to se zove kao odjel za mlade, ali nekako mi to glupo reći jer zvuči kao neka psihijatrija, kad kažem odjel ili tako nešto, ali zapravo je to dio jedne od ključnih ideja u razvoju nove gradske knjižnice, da je to prije svega knjižnica za mladu energiju, za nove ideje, za novo stvaranje. Naravno, mladi ljudi su u tome jedna od osnova, ono što nas starije čini onako aktualnima, aktivnima i progresivnima, i Rasadnik se bavi prije svega time, tako da ovaj tjedan smo fokusirani na nešto što zovemo Rasadnik Demo Week. To je onako set aktivnosti koji ilustriraju ono čime se inače bavimo. Radionice stripa, radionice izrade reelsa, radionica igranje D&D-a, radionica šivanja, pidžamica za knjige sa šivačim mašinama i neka zanimljiva predavanja. Večera su to predstavljanje časopisa Vert, baš jednog jedinstvenog časopisa o zelenoj kulturi, i predavanje mlade riječke arhitektice Mije Bečirević o suvremenim knjižnicama. Tako da uglavnom poanta Rasadnika je kroz glazbu, kroz novu tehnologiju ili ruke, baviti se sa nekom novom kreativnošću, kvalitetnim slobodnim vremenom i nekim novim stvaranjem. Radionica je namijenjena mlađim osobama, znači srednjoškolcima, studentima i mladima, i u osnovi ideja je napraviti kratki strip, ali prethodno malo razmisliti o nekakvim načinima na koji naš svijet ili nekakav alternativni svijet može biti drugačiji, kako se može promijeniti. Znači na neki način malo probati zamisliti nekakve alternativne stvarnosti, nadamo se bolje, znači kakve male stvari mijenjaju svijet i na koji način nam može biti svima bolje. Pa se danas fokusiramo na rađenje na idejama, znači tom svijetu, likovima i šta će biti ta priča. Sutra ćemo baš crtati do uša taj kratki strip. Sve te zgrade zajedno tvore taj jedan kulturni centar Helsinkija, glavnog grada Finske. I zato je između ostalog bila ideja arhitekata da taj javni vanjski prostor nekako privuku u samu zgradu. Imamo ovaj veliki natkriveni ulaz koji želi da ljudi i slučajni prolaznici možda kako prolaze, kako se kreću svim tim, ako posjećuju druge kulturne institucije u blizini, možda ih i sama knjižnica privuče da dođu unutra pogledati. Odnosno, cijelo to ostakljeno prizemlje pokazuje veliku otvorenost prema novim korisnicima, prema svim zapravo ljudima. To je knjižnica koja je otvorena za svi.